3, 4, sad. Koliko često bi rekreativci trebali vježbati po tvom stručnom mišljenju? Pa ovako, ja mislim da svaki čovjek može odvojiti sat vremena u danu za nekakav oblik tjelovježbe. Ako bi se radilo nekakvom sustavnom, malo jačem vježbanju, malo jačem treningu, mislim da je 3 treninga tjedno sasvim dovoljno.